Hvala lijepo još jednom Tehničkom veleučilištu u Zagrebu što nas je primilo da zapravo informiramo i vas, studente veleučilišta, o mogućnostima koje se otvaraju za vas vezane za akademsku mobilnost. Moja prezentacija danas će biti nešto duža zato što sam zapravo u funkciji dvije osobe. Kolegica, nažalost, koja je trebala održati prezentaciju sa mnom ispred Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta nije mogla doći zbog bolesti. Tako da bih ja prošla i kroz njezine slajdove i kroz svoje. Tema, vidjet ćete, bit će o mogućnostima studiranja u Europskoj uniji i mogućnostima akademske mobilnosti. U svakom trenutku, ako vam nešto nije jasno, možete me pitati, posebno zato što smo ovako jedna mala, ipak mala, kompaktna grupa. Pa ako bude kakvih nejasnoća možete me pitati, a isto tako predvidjela sam i za kraj prezentacije i vrijeme za raspravu i za vaša pitanja. I da začinimo to sve, jedan kratki kviz na temu stvari o kojima ću pričati, tako da ne smijete baš samo besposleno sjediti, nego ćemo onda prokomentirati znači, kroz taj kviz nekakve zaključke vezane za ovu prezentaciju. Pa evo da počnemo, znači kao što je profesor spomenuo, ova tribina se održava u sklopu projekta Hrvatska u EU, mogućnosti za učenike i studente, kojih financira Grad Zagreb, posebno s tim naglaskom jer smo mi naše tribine fokusirali na učenike srednjih stručnih škola i na stručne studije, tako da zapravo i tom segmentu naših, znači mladih i studenata, otvorimo mogućnosti, odnosno informiramo ih o mogućnostima studiranja u Hrvatskoj i u inozemstvu, a posebno u Europskoj uniji. Za početak par riječi o Institutu za razvoj obrazovanja. Svjesni smo toga da možda to tako zvuči preformalno i vrlo ozbiljna organizacija kao što jesmo. Međutim, Institut za razvoj obrazovanja je počeo s radom 1999. godine kao studentski informacijski centar i primarno do 2005. godine zapravo je glavna aktivnost mu bila informirati studente i učenike o mogućnostima dobivanja financijske potpore za studij, za školovanje u Hrvatskoj i inozemstvu, jer u tom periodu zapravo nigdje nije bilo niti interneta, da tako kažemo, u smislu raširenog pretraživanja i informacija putem interneta, tako da je postojala potreba da zapravo u centru, znači recimo akademskom centru kao što je Zagreb, postoji organizacija koja će davati informacije samim studentima o tome kako se prijaviti na studij, kako pronaći pravo neko ili sveučilište ili visoku školu i tako dalje, koji dokumenti su vam potrebni i tako dalje. Tako da mi imamo dugo iskustvo rada baš sa studentima i odgovaranja na njihova pitanja. Od 2005. godine zapravo Institut za razvoj obrazovanja je proširio svoje djelovanje i sad se trenutno primarno bavimo sustavima visokih obrazovanja i u Hrvatskoj i u inozemstvu, kao što je profesor spomenuo ranije, ali isto znači, bavimo se razvojem i zagovaranjem javnih politika visokog obrazovanja. Da to demistificiram, recimo javna politika visokog obrazovanja je financiranje studija i koliko bi trebao koštati studij na kojem visokom učilištu, zatim javna politika i studentski standard. To su neke sve teme kojima se institut trenutno bavi. Također surađujemo s hrvatskim i međunarodnim institucijama na razvojnim projektima. Znači, ova magična riječ projekti zapravo u svemu što danas radimo i za što se prijavljujemo za sredstva, pa tako i vi na razini studentskih aktivnosti, moramo na neki način usustavljivati u projekte, tako da se veći dio našeg rada bavi vođenjem i upravljanjem projekata. I također, kao što sam spomenula, od 1999. godine zadržali smo i dalje tu aktivnost direktnog rada s korisnicima i pružamo informacije i usluge vezane za akademsko savjetovanje za pojedince i institucije, tako da je naš centar u Preradovićevoj radi i dalje kao korisnički centar 3 dana u tjednu gdje besplatno možete doći na naša predavanja, pitati obrazovne savjetnike za konkretne znači, pitanja, recimo pri prijavama za Erasmus, pri prijavama za druge stipendije, tako da slobodno znači, nas potražite i na našim internetskim stranicama i u Preradovićevoj. Ovdje na ovoj klupi prvoj sam ostavila na naše promotivne materijale, tako da tu možete pronaći naše kontakt podatke.
Pa krenimo onda sa našom prezentacijom i našom temom Hrvatska u EU, mogućnosti za studente. Ja sam zapravo odabrala ovaj jedan inspirativni citat koji dolazi iz Europske komisije da započnemo našu prezentaciju koji govori zapravo o ulaganju u obrazovanju i usavršavanju, znači kao najboljom i zapravo objašnjava zapravo takvo ulaganje kao najbolju investiciju koja se može napraviti za budućnost Europe. Znači sad sva sredstva koja u Europi se ulažu za usavršavanje i obrazovanje su usko vezana znači i uz akademsku mobilnost, uz širenje znanja, uz znači povećavanje mogućnosti zapošljavanja, tako da je dobro znati da na razini organizacije, odnosno da tako kažem, u koju Hrvatska ulazi 2013. i dalje su znači ti ciljevi su vrlo jasno rečeni i postavljeni. Što se tiče konkretnih tema naše prezentacije, govorit ćemo o usklađivanju hrvatskog sustava visokog obrazovanja s europskim, znači s naglaskom na stručne studije. Zatim govorit ću o tim mogućnostima studiranja u Europskoj uniji nakon pristupanja Europskoj uniji 1.7. i spomenut ćemo, znači daćemo pregled programa Europske unije u području obrazovanja i politike za mlade namijenjen učenju kroz mobilnost. Što se tiče usklađivanja hrvatskog sustava visokog obrazovanja s Europskom unijom, on se odvija kroz bolonjski proces, znači i unutar tog šireg konteksta koji se zove europski prostor visokog obrazovanja s glavnim ciljem da se obrazovni sustavi poboljšaju, da se bolje povežu sami studijski programi, da se poveća mobilnost između različitih nivoa studiranja, da se programi usklade s tržištem rada i da se onda zapravo poveća zapošljivost studenata i onda završenih znači studenata. U tom kontekstu stručni studiji, znači za razliku od sveučilišnih koji pripremaju studente za daljnje obrazovanje, znači do doktorata, stručni studiji pružaju studentima primjerenu razinu znanja i vještina koje omogućavaju obavljanje stručnih zanimanja te ih osposobljavaju za neposredno uključivanje u radni proces. Naravno, kao što je vama poznato, osim vašeg osnovnog stručnog studija, vi imate mogućnost nastavka studija i kroz specijalističke diplomske stručne studije, a onda i u inozemstvu, znači kroz prijavu na slične programe za dodatna usavršavanja. Vezano za općenito za obrazovanje, u tom prostoru, europskom prostoru visokog obrazovanja, znači tematiziraju se često i fokusirane su stvari sve više na ključne kompetencije, odnosno na ishode učenja. Dakle, više nije bitno samo imati neku diplomu ili završiti nekakav znači, program, nego zapravo poslodavci i tržište očekuje od studenata koji su nešto studirali i završili da posjeduju određena znanja i vještine koje se na neki način su pobrojani u ovom zadnjem buletu. Znači, traži se funkcionalna i numerička pismenost i kritičko razmišljanje. Dakle, nije više dovoljno samo načelno poznavati neke koncepte, nego je jako bitno njima baratati. Traži se visoka pismenost u sklopu informacijsko-komunikacijske tehnologije. Traži se pismenost u sklopu stranih jezika i to posebno kao, ako znate za programe Europske unije, više nije dovoljan jedan strani jezik, nego minimalno 2 strana jezika. Traži se taj poduzetnički duh, traži se visoko poznavanje matematike, traži se visoki nivo međuljudskih kompetencija, posebno iskustva na timskom radu i zapravo da osoba zna učiti kako učiti. Dakle, danas kad govorimo o pismenosti i onome o čemu trebamo razmišljati dok studiramo, znači trebamo se orijentirati na ovakve ishode učenja da bismo to poslije znali demonstrirati na tržištu rada, jer zbog povećane konkurencije svi smo suočeni time da nije dovoljno imati samo, da tako kažemo, papir, formalnu naobrazbu, diplomu, nego zapravo da naše obrazovanje i naše iskustvo mora sadržavati i sve ove kompetencije. U sklopu ovog učenja i akademske mobilnosti govori se puno i o internacionalizaciji visokih učilišta u Republici Hrvatskoj. Što to znači? Internacionalizacija visokih učilišta se provodi kroz mobilnost studenata, ali isto i nastavnika i nenastavnog osoblja. I ona je zapravo jako važan segment integracije Republike Hrvatske u Europsku uniju. I sad, postoji nekoliko vrsta mobilnosti.
Mobilnost u svrhu obrazovanja, budući da ste vi sad trenutno u obrazovnom procesu, najviše ćete trenutno koristiti ovaj tip mobilnosti koji se provodi kroz programe za cjeloživotno učenje. Dio tih programa je i poznati Erasmus, za koji ste, pretpostavljam, svi čuli. Jeste li svi čuli za Erasmus? Jeste? Dobro. Sljedeći tip mobilnosti je mobilnost u svrhu stručne prakse, koja vas također može zanimati i koja definitivno može obogatiti vaše iskustvo studija. I ona se također provodi kroz program za cjeloživotno učenje i program Mladi na djelu. I onda postoji mobilnost u svrhu rada i učenja. Jako puno velikih tvrtki u Europskoj uniji, ovdje smo stavili samo jedan primjer, a to je Siemens, zajedno sa sveučilištima ili veleučilištima osmišljavaju studijske programe na koje upućuju svoje zaposlenike. To su većinom programi stručnog usavršavanja, ili ovi masters programi, razina diplomskog studija, ili internship programi, odnosno ti programi stručne prakse. Što se tiče općenito mogućnosti studiranja u Europskoj uniji nakon hrvatskog pristupanja Europskoj uniji, ono što je najbitnija i najveća promjena je to da da će za hrvatske državljane studiranje u Europskoj uniji se održavati pod istim uvjetima kao za državljane zemlje u kojoj žele studirati. Za razliku od toga što je to sada, postoje razlika u školarinama trenutno. Mi smo u segmentu non-EU countries još uvijek i ako želite recimo studirati u Velikoj Britaniji, semestar studija za non-residents, za non-EU members, može biti između 9 i 12 tisuća funti, dok je za rezidente i zemlje članice Europske unije on oko 3.000 funti. Mi smo trenutno u prilično nepovoljnom položaju što se tiče mobilnosti i odlaska na studij kroz plaćanje školarina. Međutim, to se mijenja pri ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Dakle, ista pravila će vrijediti za hrvatske državljane kao i za državljane zemlje u kojoj žele nastaviti studij ili ići na nekakav program. Također, sve kvalifikacije u Republici Hrvatskoj će se opisati jednom od razina Hrvatskog kvalifikacijskog okvira koji će biti povezan sa Europskim kvalifikacijskim okvirom. Trenutno se radi i u proceduri je zakon, na osnovu kojeg će Hrvatska imati nešto što se zove Hrvatski kvalifikacijski okvir, koji će numerički označavati sve razine studija, tako da ćemo se lakše moći zapravo uspoređivati sa studijima u Europi i to će olakšati također mobilnost. Ovdje je kratki pregled programa Europske unije za obrazovanje i mlade i to posebno nakon 1.1.2014. Program za cjeloživotno učenje unutar kojeg se nalazi Erasmus. On trenutno omogućava razdoblje studija ili stručne prakse u inozemstvu. Također tu je i taj podprogram za strukovne škole i stručne studije koji se zove Leonardo da Vinci. To su trenutno projekti koje provodi Agencija za mobilnost i tu imate njihove web stranice putem kojih se i sad možete prijavljivati za programe mobilnosti. Zatim tu je još jedan program koji se zove Mladi na djelu i on uključuje jedan program koji se tiče Europske volonterske službe. Nije samo akademska mobilnost ili mobilnost općenito se ne tiče samo studiranja i odlaska na semestar. Vi možete koristiti programe mobilnosti i za dobivanje životnih iskustava i rada na određenim projektima kroz volontersku službu, što također onda možete koristiti u svojim životopisima i prijavama za razne sljedeće, ili poslove ili za nastavak studija, što puno govori o vama da ste tijekom svog studiranja zapravo razvijali dodatne kompetencije u nekoj stranoj zemlji, na nekim projektima i da ste pokazivali interes i mimo studija. Od 1.1.2014. svi ovi programi se sjedinjuju u jedan program koji će se zvati Erasmus za sve i od tada se procjenjuje da će tu biti još više sredstava putem kojih će se moći financirati mobilnost studenata i učenika. Koje su zapravo koristi od takvih programa? Govori se jako puno o tom terminu učenje kroz mobilnost. Nije samo stvar studiranja, nego općenito šire shvaćeno učenja i kulture, i jezika, i upoznavanja ljudi, i povezivanja na način da s nekim u budućnosti onda s kim ste studirali ili s kim ste zapravo bili na jednom programu, uspostavljate veze, radite zajedno na nekim projektima koji su ili međudržavni ili regionalni i tako dalje i na taj način zapravo pridonosite
učenju kroz mobilnost. Također, primijećeno je da na tržištu rada svi učenici ili studenti koji su povrh svog redovnog studija imali neke oblike mobilnosti, to značajno povećava njihovu zapošljivost, njihov nastup je samim time samouvjereniji, imaju nekog višeg iskustva i na tržištu rada zapravo su bolji kandidati. Također, korist je ta da se usavrši strani jezik i tu zapravo ne mislim samo na engleski jezik, jer kroz ove programe za Europsku uniju mnogi programi se održavaju na matičnim jezicima država u koje idete studirati i zapravo studenti jako puno koriste od učenja drugih stranih jezika. Zatim, snalaženje u drugoj kulturi i stvaranje naravno novih prijateljstva, to ne smijemo zanemariti kao jedan veliki benefit, da tako kažemo, općenito studiranja. Kad smo kod tih pitanja, evo ja bih jedno pitanje samo procjene od vas tu koji ste, da li netko smatra da bi mogao pratiti nastavu na engleskom jeziku ili na bilo kojem drugom jeziku u Europi? U potpunosti. Vi na kojem jeziku? Na njemačkom. Recite? Engleskom. Dobro. To je zapravo jako dobro, čak i od ovako manjeg broja ljudi. Znači, dobar prosjek, nažalost nije idealan, ali dobar. Znači, ova, da tako kažem, podjela, znači većina studenta iz naše perspektive kad nam dolaze i u ured, mnogi žele studirati isključivo na engleskom jeziku, što značajno smanjuje mogućnosti, jer svi žele studirati na engleskom jeziku, tako da vi koji ste spomenuli da možete studirati na drugim jezicima, vama su otvorene veće mogućnosti, posebno recimo obrazovanje u Njemačkoj iznimno cijenjeno, relativno jeftino u usporedbi sa ostalim obrazovnim sustavima i imaju jako puno financijske potpore za studij, tako da recimo što više se možete razgranati, malo se odmaknuti od samo engleskog jezika, to je bolje, u konačnici imate veće šanse. To sam već spomenula, znači Europska volonterska služba, znači gdje mladi iz Republike Hrvatske rade u Europi do 12 mjeseci, jačaju svoje kompetencije i povećavaju šanse za zapošljavanje nakon povratka. To je jedan dio mobilnosti na koji također želimo upozoriti. Imam evo još nekoliko slajdova koji prenosim od kolegice Loredane Maravić. Znači, ona je definitivno htjela da spomenem danas i hrvatski kvalifikacijski okvir. Znači, kao što sam spomenula, da u budućnosti da znate, jer vjerojatno će već i vaše diplome biti podložne takvom sustavu, da će biti vaše kvalifikacije provjerene, da tako kažem, kroz naš hrvatski kvalifikacijski okvir koji će biti u skladu sa europskim kvalifikacijskim okvirom i imat će od 1 do 8 razina, gdje će tako i vaša veleučilišna diploma imati svoju razinu. Na taj način vi nećete više morati prolaziti procese akreditacije, standardne, klasične, kao što se do sad, to je jedan proces sa puno dokumenata i tako dalje, nego bi ovaj proces da Hrvatska ima, da svaka diploma ima svoju razinu koja je u skladu sa europskim kvalifikacijskim okvirom, trebao puno olakšati to kada netko iz Hrvatske ide recimo na studij u Španjolskoj i želi studirati, elektrotehniku i zapravo će se vidjeti koju je srednju školu završio, koju je recimo možda čak i stručni studij nekakav završio i da li onda kad želi nastaviti dalje specijalizaciju, na kojoj će on razini biti i gdje ga mogu ubaciti u svoj sustav. Znači, koja je korist za Republiku Hrvatsku kroz hrvatski kvalifikacijski okvir? Znači, obrazovni programi će se bolje uskladiti s potrebama tržišta rada, znači bit će veće su mogućnosti za praćenje statistički, znači koje diplome se proizvode, da tako kažemo, koji broj, koji ih fali i tako dalje. Vezano za izazove članstva Republike Hrvatske u Europskoj uniji, mnogi govore i o segmentu odljeva mozgova. Međutim, u našoj interpretaciji, a i inače interpretacija akademske mobilnosti, ona je takva da studiranje u inozemstvu ne znači studij i ostanak u određenoj zemlji, nego se studira u inozemstvu da bi se poboljšale kompetencije i da bi se savladalo neko gradivo i onda se vratilo u svoju matičnu državu i ta znanja prenijelo na svom tržištu rada i u svojoj državi. Znači, posebno zato što i
dalje, otkad i s ulaskom u Europsku uniju, Hrvatska i dalje će, kao što je slučaj do sad, kad idete studirati u inozemstvu, to je regulirano posebnim dokumentima, kao što je studentska viza, koja regulira vaš ostanak dok ste na studiju. Kad završite program, znači smatra se da vi više niste po tom poslu u toj državi i vraćate se u svoju matičnu državu. Ono što je jako bitno, znači, je da kad Hrvatska formalno postane članica Europske unije, iz proračuna Republike Hrvatske jedna značajna količina novca će se uplaćivati u proračun Europske unije kako bi nama na raspolaganju bila dostupna sredstva iz fondova Europske unije. Naprimjer, moguće da ste to čuli ili slušate na televiziji, ti famozni fondovi Europske unije. I što to znači? Znači, to znači da mi plaćamo članstvo, da se nama putem toga otvaraju, znači, mogućnost sudjelovanja i prijave na jako velik broj projekata putem kojih možemo dobiti puno veća sredstva nego što Hrvatska uplaćuje. Međutim, ono što je iznimno bitno je da onda svi segmenti društva, pa tako i učenici, studenti, nastavnici, veleučilišta, sveučilišta, instituti i tako dalje, individualno i u suradnji s drugima, znači u partnerstvu, prijavljuju što veći broj projekata da bi povukli što više sredstava. Tako da ovi programi koje sam spominjala, programi za cjeloživotno učenje, Mladi na djelu, znači oni su samo, znači, dio sredstava koji nam je sad dostupan, a sa ulaskom u Europsku uniju će ih naravno biti još više. Međutim, moramo svi raditi zajednički, znači da razvijemo te kompetencije, da možemo prijavljivati se kvalitetno na projekte i zapravo, znači, koristiti ta sredstva na svojim institucijama. Dakle, kao što kaže u zadnjoj buletu, korist od članstva u Europsku uniju zapravo ovisi o naporima u koje zemlje sama ulaže, tako da i male zemlje mogu biti, znači, veliki korisnici. Nakon ovog, da tako kažem, uvodnog dijela koji je malo bio općenitiji, ja bih sad prešla na dio svoje prezentacije koja se tiče konkretnih mobilnosti koje su dostupne vama kao studentima i trenutno u fazi vašeg studija u kojoj se nalazite. Znači, kakve sve prilike za mobilnost se nude? Znači, mi tu govorimo o programima razmjena, akademskih razmjena i studijskih boravaka u inozemstvu za vrijeme trenutnog studija. To ste sigurno čuli, znači, i kroz programe dostupni na Tehničkom veleučilištu, znači da možete kroz, na primjer, Erasmus koristiti tu priliku i studirati jedan semestar na nekom europskom sveučilištu, veleučilištu i tako dalje. Također onda govorimo i o prilikama za mobilnost na razini cijelih studija. Dakle, nakon što završite studij u Hrvatskoj, vi se možete odlučiti, znači, nastavak studija, recimo u nekakav specijalistički diplomski studij ili promjenu skroz studija, nastaviti, znači, u zemljama Europske unije ili drugdje u inozemstvu. Ono što je već više puta napomenuto, ali ne škodi ponoviti, dakle da ta mobilnost za vrijeme školovanja iznimno se obogaćuje pojedinac iskustvom i povećava šanse za zapošljivost nakon toga. Prije se smatralo da vi na neki način gubite vrijeme jer ćete semestar provesti negdje drugdje, međutim sada sa usklađivanjem, znači, kvalifikacije, sa usklađivanjem programa, na neki način vi ste u mogućnosti zapravo ne izgubiti vrijeme i vama će se priznati dio studija ili sav, znači, koji odradite u inozemstvu u korist vašeg trenutnih programa. Pa sad, koji su nam ti programi mobilnosti koji su nam dostupni za vrijeme studija? Znači, najviše se oni realiziraju i najbolji su ti na temelju bilateralnih ugovora sveučilišta, veleučilišta, fakulteta i samog ministarstva. Zašto? Jer oni zapravo reguliraju vaš status u Hrvatskoj sa vašim statusom kao stranog studenta i omogućavaju vam što, znači, lakši povratak, tako da imate što manje, znači, tih, da tako kažem, elemenata za usklađivanje, ocjena, na primjer programa koji ste slušali, predmeta i tako dalje. Jedan od najpoznatijih programa mobilnosti kojeg često spominjemo je taj Erasmus, koji se tiče, znači, stipendija za studij i za stručnu praksu. A osim takvih programa, mnoge studentske udruge i neke, znači, organizacije, osim samih veleučilišta, sveučilišta i tako dalje, su u mogućnosti organizirati programe razmjene. Tako da neke od poznatijih su ove studentske udruge kojima se također možete javiti i vidjeti da li oni imaju nekakve programe koji bi bili, znači, vama korisni. Vezano za bilateralne programe, odnosno za tu suradnju između dvije
države. Najviše takvih programa je na razini samog ministarstva i na razini Agencije za mobilnost i oni se većinom tiču znači, tih stipendija, odnosno programa koji traju jedan semestar, djelomični studij i tako dalje. Međutim, kao što vidite, tu postoje znači, programi i do duljine trajanja do 36 mjeseci za cjelokupni poslijediplomski studij. Zašto su ovi programi zanimljivi? Zato što oni vrlo često predviđaju automatski znači, i sam program studija, ali i financijsku potporu, tako da vam to olakšava da na neki način kad pretražujete sve silne mogućnosti, znači imate odmah mogućnost prijave i na program i na stipendiju. Sad ću malo duže govoriti, odnosno par slajdova sam posvetila Erasmusu, budući da on zapravo otvara najviše mogućnosti za studente stručnih studija. Putem njega se najviše zapravo i najjednostavnije može zapravo razmjenjivati, da tako kažem, jer iako govorimo ovdje o pozitivnim utjecajima mobilnosti, nerealno bi bilo reći da neće biti prepreka, posebno za studente stručnih studija, jer zapravo radi se o tome da različite zemlje unutar Europe, iako imaju sve bolonjski sustav, znači još uvijek zadržavaju pravo da su ti sustavi na neki način organizirali drukčije nego u Hrvatskoj, tako da kad dođete do ovog tehničkog zapravo funkcioniranja toga kako bi trebala funkcionirati akademska mobilnost, zna nekad biti i tehničkih problema u smislu da pojedino sveučilište ili veleučilište recimo u Italiji ne razumije točno dokumente koje im vi šaljete kao hrvatski student, nije im jasna vaša trenutna razina studija i tako dalje. Tako da za sad još uvijek se najjednostavnije na ovom stupnju razmjenjivati putem Erasmusa, koji za sad uključuje 33 države i do sad je imao oko 3 milijuna mobilnih studenata. Što se tiče oblika mobilnosti kroz Erasmus, za studente visokog učilišta s proširenom Erasmus poveljom, za koje znam da Tehničko veleučilište u Zagrebu je takvo veleučilište, vama su omogućeni studijski boravci na stranim visokim učilištima od 3 do 12 mjeseci i to od druge godine studija. Zatim, mogućnost mobilnosti je na razini stručne prakse koja može trajati između 3 i 12 mjeseci i to već od prve godine studija, ali isto tako i tu je mogućnost odlaska na intenzivne tečajeve jezika. Tu većinom se ne misli na engleski jezik, nego na druge jezike na druge europske jezike. Tako da treba provjeriti koje su mogućnosti kad se raspiše natječaj, koje su mogućnosti unutar pojedinog natječaja otvorene. Što se tiče same prijave, znači ona se događa tijekom preddiplomskog, diplomskog i poslijediplomskog studija. Vi se prijavljujete svom matičnom visokom učilištu u Hrvatskoj, onda zapravo se razmjenjujete u Europskoj uniji sa učilištem s kojima vaše visoko učilište ima potpisan bilateralni sporazum unutar te Erasmus sheme. Unutar toga se ostvaruje i priznavanje stečenih kvalifikacija. Vi dakle dobivate ECTS bodove tijekom svog programa i nudi se financijska potpora. Znači, kroz Erasmus je omogućena djelomična financijska potpora. Uz to naglašava se da nema školarine. Ova djelomična financijska potpora se odnosi na pokrivanje vaših troškova života dok ste na programu razmjene. Mi imamo podatke za 2010. 2011. godinu za hrvatske studente. Znači, studijski boravak većinom su studenti na mjesečnoj razini ostvarivali oko ovih iznosa u eurima. To ne mora uvijek biti dovoljno i najčešće nije uvijek dovoljno za pokrivanje svih vaših troškova. Međutim, onda ili matično visoko učilište ili ono na koje idete nekad ima dodatna sredstva na raspolaganju koje nudi studentima na koje se dodatno mogu još prijaviti. U smislu trajanja razmjene, u 2010. i 2011. hrvatski studenti su na studijskom boravku proveli oko 5 mjeseci, dok su na stručnoj praksi prosječno provodili oko 4 mjeseca. I što se tiče broja hrvatskih visokih učilišta, tu su dakle uključena i sveučilišta i visoke škole i tako dalje. Trenutno, znači, za studijski boravak studijski boravak je omogućilo oko 17 institucija iz Hrvatske, a stručne prakse 9.
I jedan podatak je da je Tehničko veleučilište u Zagrebu 5. visoko učilište u Republici Hrvatskoj. To je podatak iz 2009-2010. Nadam se da su sad brojevi još i veći. Profesorica će znati. Znači, po broju studenta i nastavnika na razmjeni. Znači, evo, samo vi nadopunite. Ovih zadnjih dva slajdova, tu su kolege malo isto pitali, ovo su prosječne brojke koje nam je dala gospođa. Na Tehničkom veleučilištu smo mi natječaj stavljali za studijske boravke od 3 mjeseca do 6 mjeseci. Računali smo da jedan semestar u iznimnim slučajevima 2 semestra studenti idu na mobilnost, upravo zbog toga da lakše se nastavi kontinuitet studija. Tako su natječaj kod nas. Znači, ovo su podaci što dozvoljava općenito program Erasmus, a svako visoko učilište onda mi imamo Erasmus povjerenstvo koje onda donosi još svoja pravila koja su u nekoj mjeri ili striktnije ili prilagođena svojim programima. Isto tako naše prakse su raspisane od 3 do 6 mjeseci, minimalno trajanje stručne prakse je 3 mjeseca. Potpore također su se kolege sad malo začutili da su prosječne brojke naše potpore koje smo davali i zaključno i sa ovom akademskom godinom su 400 eura za studijske boravke, a 440 eura za stručnu praksu. Super, hvala vam lijepo na nadopuni. To je jako bitno jer ja naravno raspolažem samo općenitim informacijama, a ove su neke koje sam uspjela doći, posebno me impresionirala već za 2009-2010. godinu, znači ova informacija da je Tehničko veleučilište na 5. mjestu, na visokom 5. mjestu što se tiče visokih učilišta, što znači da vaša matična institucija vama već čini puno da bi vas potaknula na akademsku mobilnost i evo, s obzirom na ove brojke i posebno na naknade, smatram da imate jako visoke šanse u usporedbi sa ostalim studentima u Hrvatskoj. Potakli ste me sad da se malo pohvalim i pred vama ono što samo Tehničko veleučilište radi za studente, osiguranje, osigurava sredstva naše Tehničko veleučilište studentima kad idu na boravak koje je obavezno u programu. Isto tako se putni troškovi za studente refundiraju. To je ono što smo mi sami i u uredu imamo jednog zaposlenog sad u našem uredu koji to regulira. Prerasta ured na međunarodnu suradnju. To je ono što smo mi kao samo Tehničko naša uprava odlučila na to. Da. To je stvarno vrlo pohvalno. Hvala vam lijepo na tim informacijama, zato što znamo da ne funkcionira to baš glatko na svim institucijama, pa onda na kraju ispada da studenti i učenici imaju mogućnost, ali da su jako ograničeni. Ali s obzirom na ovo što čujem, vi imate vrlo dobre mogućnosti i znači, administrativno osoblje i nastavno osoblje vas pokušava pratiti u tome da što bolje ostvarite svoju akademsku mobilnost. Da se vratimo na općenite podatke i da vi dobijete dojam o tome kakva je situacija sa dolazećim i odlazećim studentima preko programa Erasmus u Hrvatskoj. Znači, Hrvatska je postala članica tog programa Erasmus, odnosno programa za cjeloživotno učenje 2009. godine, gdje smo poslali, da tako kažemo, oko 200-tinjak studenata tek na studij negdje u Europu, odnosno na ove studijske boravke. U tom periodu nitko iz inozemstva nije dolazio u Hrvatsku. Tako se nastavilo u 2010. Međutim, od 2011. znači Hrvatska je ušla u novu ovu shemu sudjelovanja unutar Erasmusa gdje smo u mogućnosti primiti studente iz inozemstva. To znači da nije nužno da biste vi ostvarili znači, učenje kroz mobilnost samo time da vi odete, nego samim time što će i na vaše institucije i na naše institucije u Hrvatskoj drugdje dolaziti strani studenti. To će također obogatiti i vaše iskustvo studiranja na vašoj matičnoj instituciji. Vi ćete od tih ljudi također moći saznati neke mogućnosti studiranja, zaposlenja i tako dalje i u njihovim matičnim zemljama, tako da zapravo to učenje kroz mobilnost je zapravo obostrano i može se odvijati i u matičnoj zemlji. Podaci za 2012. i 2013. su, kao što vidite, vrlo ohrabrujući i jako je veliki znači, skok, tako da govorimo o tome da oko 1317 studenata odlazi iz Hrvatske na znači kratki program razmjene, znači ili na stručnu praksu ili na studijski boravak, a oko 600-tinjak studenata iz Europe će doći u Hrvatsku na slične programe. Pa gdje oni zapravo najviše odlaze, da tako kažemo, gdje hrvatski studenti najviše odlaze putem Erasmusa?
To me zapravo isto je bilo jedno malo iznenađenje gdje smo vidjeli da je Velika Britanija, koju smo očekivali da će biti na prvom mjestu s obzirom na interes naših studenata, ona je zapravo na 19. mjestu sa 6 hrvatskih studenata na studijskom boravku, a prednjače zemlje kao što su Austrija, Italija, Slovenija i tako dalje. Znači, to su najčešće destinacije i zemlje, programi koje se zapravo biraju i na koje odlaze studenti kroz Erasmus iz Hrvatske. Ovdje sam zapravo selektirali jedno takvo iskustvo stipendistice. Ona je sa sveučilišnog studija i to sa sveučilišnog studija u Rijeci koja je bila na razmjeni u Poljskoj, znači koja je trenutno sada i Erasmus ambasador. To je također jedna uloga koju poslije možete dobiti da zapravo govorite o svojim iskustvima na studiju i na taj način potičete svoje kolege i kolegice da se priključe programu i da koriste sam program. Kao što sam spomenula, znači do 2014. govorimo o ovom tipu mobilnosti kroz Erasmus, a od 2014. ovaj program će biti dio velikih programa, znači koji će imati još više mogućnosti za mobilnost sa još više sredstava, gdje ćemo govoriti i o diplomama sa 2 sveučilišta u budućnosti, o studentskim zajmovima i tako dalje. Možda da se vratimo na nekakav početak. Osim ovih programa razmjene, postoji mogućnost i odlaska na cjelokupni studij u neku od zemalja Europske unije. Međutim, zašto bi netko to zapravo razmatrao? Mi tu govorimo o vrlo dugoj tradiciji izvrsnih i raznovrsnih obrazovnih sustava kojima vi možete, znači, također još malo poboljšati svoje znanje, dobiti još nekakve dodatne vještine i vratiti se na hrvatsko tržište rada puno bolje opremljeniji nego možda vaši drugi kolege. Tako si povećati, znači, kompetencije i konkurentnost na tržištu rada. Mi tu govorimo također i o broju od više od 4000 visokih učilišta u više od 40 država. Kad se usporede brojevi sa, znači, brojevima u Hrvatskoj, znači gdje mi govorimo o ugrubo 10-ak sveučilišta i oko 30-ak visokih škola, znači i veleučilišta, znači mi govorimo o iznimno velikom, znači, broju institucija u više od 40 država na kojima možete, znači, odabrati nekakav program ili studija ili programa za usavršavanje. Što se tiče osiguranja kvalitete akademskih programa, oni su također na vrlo visokoj razini, tako da zapravo i to je jedan isto dodatni poticaj za ostvarivanje mobilnosti. Također, kao što sam spomenula, ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju, hrvatski studenti se upisuju po istim uvjetima kao ostali građani Europske unije i, znači, mogu koristiti sve ove osobitosti nacionalnih obrazovnih sustava i kvalifikacija. Ovo je jedna zapravo ilustracija toga kako izgleda, znači, studiranje, odnosno kako izgleda visoko obrazovanje trenutno u Hrvatskoj prema bolonjskom sustavu i ona je, znači, i slično većini, znači, država koje su svoj sustav visokog obrazovanja reformirale po, znači, bolonjskom sustavu. Također, međutim, tu napominjemo da postoje nekakve, znači, osobitosti za pojedinu državu koja si ostavlja, znači, mogućnost da ima nekakvu drukčiju ili prohodnost ili drukčiju organizaciju studija. Vi ste trenutačno, znači, u ovoj, znači, kategoriji, znači, stručnih studija gdje ste vi, znači, na stručnom studiju i imate mogućnost upisivanja specijalističkih diplomskih stručnih studija. Također, paralelno sa strukturom stručnih studija odvija se i sveučilišni studij koji ima nekoliko razina. Kao što vidite, u Hrvatskoj je moguća mobilnost sa, znači, preddiplomskih sveučilišnih studija na specijalistički diplomski stručni. Ova suprotna mobilnost i tako dalje, znači, nije, znači, na neki način moguća još uvijek, ali evo, dopunit će me profesorica koja ima možda više informacija o tome. Rado bih se našim studentima podijelila da kad smo razgovarali o Erasmus ugovorima i institucijama na koje se može ići, naši studenti idu vani na sveučilišta i veleučilišta. Znači ne moraju. Priznaje se i također sad imamo prve 3 dolazne studenta iz ova 2. Znači i sveučilišnog i stručnog studija. A imamo sad prvog studenta koji je na sveučilištu u Njemačkom, koji je naš sveučilišni partner, nastavio studirati diplomski studij sa jednim ispitom razlike iz čistog razloga što u tom kad je taj sivo diplomski studij ovdje nije položen. Znači, apsolutno naš stručni studij je priznat i nastavlja se dalje na diplomski studij na
Na sveučilištima. Evo. To je znači sa tim pojedinim sveučilištem tako. Možda na nekim drugima neće biti tako dobro usklađeno, ali stvar prelaska na druge institucije svejedno se na neki način promatra individualno, tako da vi predajete svoje dokumente, svoje znači diplome, svoj pregled predmeta koje ste studirali, tako da na bazi individualnih odluka i pojedinih sveučilišta također moguće da vas i druga strana sveučilišta u drugim zemljama ocijene kao kandidata koji može nastaviti na nastavu i na njihovom diplomskom, odnosno na njihovom sveučilišnim studijima. Dobro. Samo da zapravo ovo je na neki način objašnjenje prethodnog slajda, jer je kad govorimo o studiranju u inozemstvu dosta bitno terminološki znači naglasiti stvari, odnosno tu su zapravo prijevodi, da tako kažem, kategorija i razina, znači sveučilišni university study programs, znači stručni su professional or vocational study programs, znači to su znači da neki način termini koji su vam potrebni za pretraživanje ukoliko vas bude u budućnosti zanimala akademska mobilnost. I isto tako, kao što sam rekla, od 46 zemalja koje imaju bolonjski sustav i visokog obrazovanja, one imaju i različite statuse institucija, tako da ćete tu nailaziti i na dosta različitu terminologiju. Znači, visoka, viša škola, veleučilište, politehnik i tako dalje. Znači, ne dajte se obeshrabriti. Znači, to je jedna šuma znači, informacija i podataka. Međutim, za sad, s obzirom na tu opću umreženost i povezanost, se dosta stvari može riješiti e-mail upitima prema tim institucijama koje vas zanimaju, koje svaka od njih imaju kontakte za strane studente, znači nekakve International Student Offices, koji su vam u mogućnosti razjasniti ako vam nešto nije jasno, a isto tako možete se obratiti nama u institutu jer imamo dosta saznanja o takvim informacijama, pa vam možemo pomoći naravno pri vašem istraživanju i prijavi. E sad, da biste se vi upisali na neko visoko učilište ili da biste zapravo na neki način i prisustvovali, odnosno upisali se na bilo kakav program razmjene, obično se traži jedan set dokumentacije. Ja sam htjela ga proširiti znači, sa što više znači, općenitih podataka. To znači da su ovo nekakva pregled dokumenata koji vam najčešće je potreban, ali ovisno o programu na koji se na kraju prijavljujete, neki od njih će biti potrebni, a neki neće, a možda će biti potrebni neki dodatni znači, dokumenti. Uglavnom, uvijek govorimo o nekakvom obrascu za prijavu i nekakvom motivacijskom pismu, odnosno statement of purpose. I to je jedan, recimo, segment koji je jako bitno razraditi i dobro pojasniti, znači, zato što posebno naš obrazovni sustav do sad nas nije dobro opremao time da se lijepo prezentiramo i da se znamo prezentirati kao dobri potencijalni kandidati, tako da svakako treba na tome dodatno raditi. Ja ću vam pokazati nekakve izvore još podataka gdje možete pronaći napravo primjere dobro napisanih takvih tekstova i tako dalje koji vam mogu pomoći u vašoj prijavi. Također, znači, su tu bitna i pisma preporuke. Tu je jako bitno da to nisu standardizirana pisma, nego da vaši nastavnici i profesori su u mogućnosti što više znači, o vama reći individualno i zapravo pohvaliti vas za nekakav vaš segment rada i suradnju, tako da budite vrijedni na nastavi i pokušavajte znači, i sa svojim profesorima imati takav odnos da oni zapravo mogu napisati dobro pismo preporuke za vas. Koliko je vremena potrebno za prijavu i upis na europska visoka učilišta? Ovo nije vrijeme potrebno za prijavu na programe za kraću znači, akademsku razmjenu kao što je Erasmus, ali bitno je da o tome počnete razmišljati neko vrijeme unaprijed kako biste kad se objave rokovi na vašem matičnom veleučilištu mogli na vrijeme stići, znači prijaviti se. Ali ako idete na cjeloviti program studija, općenito zbog velikog izbora vam je potrebno oko godina do 2 dana dok se odlučite, dok pripremite znači, potrebnu dokumentaciju i zato što su krajnji rokovi za prijavu na neke studijske programe i programe stipendiranja posebno gotovo godinu dana unaprijed.
Samo kratko ću spomenuti da vezano za studiranje u inozemstvu mi često govorimo i o problemu akreditacija. Znači vama je jako bitno da idete na studij koji je akreditiran i na program koji je akreditiran kako bi vaša diploma vrijedila. Znači mi znamo da u Engleskoj svi znaju za Oxford i Cambridge, međutim za nekakvo sveučilište, ne znam, University of Wordsworth, možda nitko nije čuo, možda to sveučilište nije legitimno sveučilište, tako da svakako treba provjeriti da li je znači, institucija, škola u koju idete legitimna institucija i da li je akreditirana u svojoj državi. Tu postoje znači taj ENIC/NARIC centri koji su nadležni za takav tip informacija. I oni se također bave i priznavanjem diploma, znači nakon što se vratite sa studijskog iskustva, ukoliko nije putem ovih programa razmjene, nego ako je cjeloviti studij, možda ćete morati znači, proći ovaj proces akreditacije i priznavanje vaše strane diplome za naše tržište rada. Također, znači, tu nadležno tijelo za ta priznavanja je Agencija za znanost i visoko obrazovanje, gdje je također i preglednik akreditiranih studijskih programa u Republici Hrvatskoj, gdje se znači nalazi i vaš program trenutno koji studirate. To je nedavno na vijestima bila ona situacija, ne znam jeste primijetili, kad su se neki studenti sad tuže jednu visoku školu koja nije bila akreditirana, a plaćali su školarinu, znači očigledno nisu zapravo provjerili pri nadležnim tijelima da li to tijelo, znači da li ta institucija ima akreditaciju. E sad, gdje započeti istraživanje programa? Znači, što se tiče obrazovnih sustava u Europi, svakako preporučamo ovaj Euridise, znači portal i Europediju. Znači, to je sustavni pregled znači, mogućnosti obrazovanja institucija u Europi. Zatim, također, tu je ovaj portal Study in Europe i Education and Study. Znači, većinom googlanjem možete doći do ovih stranica. Nije bitno da imate baš konkretne linkove, ali zapravo ovaj prvi bi bio ovako jedan nadležni koji vas može odvesti. Znači, to su tražilice koje su vrlo tematski organizirane i olakšavaju znači, mogućnost pretraživanja i po programima studija, po području studija, po državama i tako dalje. Također, znači, vi možete konzultirati i obrazovne portale pojedinih europskih zemalja ako znate točno koje želite studirati. Recimo u Njemačkoj, posebno za tehnička znači, usmjerenja, oni su dosta jaki. Znači, postoji ta DAD znači, web stranica putem koje također možete pretraživati škole, studije i tako dalje unutar u Njemačkoj. U Nizozemskoj je to Study in Holland, Education UK i tako dalje. Na svim tim tražilicama obično postoje informacije znači, o programima i stipendijama, o troškovima studijima, o uvjetima upisa, znači koja dokumentacija vam je potrebna i neke praktične informacije za boravak. Što se tiče vaših studijskih područja, znači recimo nekakav engineering, mechanical, technical, znači engineering, civil engineering i tako dalje, znači i informatika, ovo su neki nadređeni portali putem kojih možete pretraživati ne samo škole, nego i neke institute koji možda održavaju stručne prakse u vašem području studija, tako da ukoliko ste zainteresirani za takav tip mobilnosti, znači da imate neku referencu putem kojih se možete referirati. Što se tiče naše pomoći, kako vam mi možemo pomoći u Institutu za razvoj obrazovanja, odnosno IRO, znači mi nudimo ove informacije o mogućnostima studiranja i financijskoj potpori za studij u Hrvatskoj i u Europi i to besplatno putem naših ili grupnih savjetovanja ili individualnih savjetovanja. Znači imamo puno radionica, često imamo predstavnike, znači bivše studente koji nam dolaze zapravo govoriti o vlastitim iskustvima i kao gosti predavači. Također znači, organiziramo i pripreme i testiranje za tečajeve koji su vam nužni kao prijemni testovi, da tako kažem, za upis na neka sveučilišta. Od njih najpoznatiji je TOEFL za studiranje na engleskom jeziku i tako dalje. Samo kratki pregled putem naših resursa. Znači, naša internetska stranica je jako bogata tekstom, ne dajte se obeshrabriti. I također u sebi inkorporira isto određene tražilice i resurse koje smo mi zapravo detektirali, tako da je ovdje pregled po svim europskim obrazovnim sustavima, pa ako vas neko konkretno država zanima i ne znate od kud bi počeli, to je jedno mjesto, znači preko stranice Institut za razvoj obrazovanja.
Sukladno sa mogućnostima studiranja, mi uvijek govorimo i o financijskoj potpori za studij, jer smo suočeni s time da su troškovi studiranja i života u drugim zemljama za hrvatske državljane jako veliki, tako da uvijek zapravo naši studenti traže neku financijsku potporu i onda zapravo ono što mi radimo je upućujemo na razna, znači i prikupljamo resurse o raznim stipendijama, znači stipendije stranih visokih učilišta koje vam također osim stipendije mogu vas osloboditi plaćanja školarine, mogu vam omogućiti punu ili djelomičnu stipendiju. Možete zapravo dobiti stipendiju od samih veleposlanstava pojedinih država koji nude potpune stipendije. Zatim postoje znači shema Erasmus Mundus stipendija, ali i ostali izvori. Sve te izvore mi pokušavamo okupiti na našoj stranici Stipendije Info i to je jedan velika baza podataka o svim institucijama za koje mi znamo da su do sada dodjeljivale financijsku potporu za različita područja studija i ona se može pretraživati i po području studija i po državi i tako dalje. Znači, i to je matična stranica našeg sajma stipendija kojeg održavamo svake godine. Ja sam vam evo ovdje donijela brošuru ovogodišnjeg sajma stipendija gdje su konkretne institucije i konkretni programi studiranja. Osim toga, mi smo prisutni naravno na Facebooku kroz našu stranicu Želim studirati u inozemstvu i stranicu Tražim stipendiju.